Subotama je na Varaždinskom placu uvijek živo i veselo, posebno kad se uz tradicionalnu ponudu udruže zanimljive manifestacije kakva je ona umjetnici svome gradu. Po drugu godinu varaždinski su se slikari i kipari ujedinili u ovoj humanitarnoj akciji. Izložili su svoje radove, predstavili svoj širi opus, neki su i slikali uživo. Sve kako bi potaknuli svoje sugrađane da kupe neko od njihovih djela i tako pomognu ovog puta malenom Karlu. Izložila sam svoje radove, portfolio i ovaj rad prodajem za humanitarne svrhe. Tu sam kombinirala različite medije i tehnike i napravila zapravo neki zalazak sunce, neki pejzaž. Još jedan put pokazano da umjetnici, ja ovom prilikom govorim likovni umjetnici, da sam dio njih, uvijek imaju tu snagu, volju, želju i uvijek daju svoju susretljivost prema pozivima na humanitarno djelovanje. Dakle, ono što rade sa srcem, od srca daju za srce, bi se reklo u ovom slučaju, eto, za zdravlje jednog malog bića koje je tek ugledalo ovaj svijet, a ima već takvih problema. Karlo je dječačić star tek nekoliko mjeseci koji se zbog teškog oštećenja mozga liječi u Istanbulu. Troškovi za Karlove roditelje su veliki, no takvo je i srce varaždinskih umjetnika, koji su se rado odazvali pozivu organizatora Varaždinske gradske tržnice i Zaklade solidarnosti grada Varaždina. 10 umjetnika, to jest 11, 10 ih je tu, prezentiraju svoje umjetničko umijeće, svoje radove, koje se nadam da će naši posjetitelji, sugrađani, kupiti u što većem broju, to je da ćemo što više novaca prikupiti za malenog Karla, evo, za našu malu bebu koja je svaka kuna dobrodošla i pomoć je prijeko potrebna. Ovo je druga akcija za našeg Karla na našemu placu. Evo, mi se trudimo da kroz sve te naše nekakve manifestacije malo i razveselimo se ova vremena i da malo bude življen na tržnici, a isto da napravimo i nekako dobro djelo. Posjetitelje ovog humanitarnog druženja na placu grad Varaždin počastio je i klipićima, a povod tome je objava Europske komisije da je varaždinski klipić dobio europsku zaštićenu oznaku zemljopisnog porijekla. To je važno zbog toga što ima jako puno tih europsko zaštićenih proizvoda, ali nema ni jedan grad koji ima proizvod koji smo zaštitili, a da smo već prije mu napravili spomenik. Tako da Varaždinci jedini imaju spomenik varaždinskom klipiću ovdje, dakle, kada našega placa, a vidite i sami da po reakcijama građana da su jako sretni što smo zaštitili, dakle, udruga Kuhare zaštitila taj proizvod i što, evo, grad Varaždin sad, odnosno cijela ova regija, ima nekoliko takvih zaštićenih proizvoda. Ono što definitivno mislimo napraviti u nekakvih narednih 5 godina, podići Varaždin kao gastropolis, dakle, ne samo ovaj proizvod i namirnicu, nego i ostale naše domaće proizvode zapravo pretvoriti u jednu pravu gastronomsku kartu. Ovo je dobar početak.